slušam te kad dolaziš u grad. Govedari! Ljubane, ja ovo više ne mogu trpjeti. Maznuću kojega pa makar me izbacili iz zadruge. Imaš pravo. Da nisam domaćin zadruge, ja bi njima ovako, pa bi vidjeli što je seljačka balega. Ali ne smijem, moram biti primjer, a najteže je biti primjer. Ipak ću mi njima malo podvaliti. Što je, djeco? Ma ništa, Jozi su malo okupali. Što se događa?